Do kraja mjeseca županije se moraju odlučiti hoće li same pokriti milijunske dugove bolnica ili će prepustiti osnivačka prava državi. Idemo u Čakovec, ondje je Gordana Lovrečić. Budući da je zakon nedorečen, Hrvatska zajednica županija traži od ministra Rajka Ostojića da se zakon odgodi. Prema mišljenju svih hrvatskih župana nije jasno što predaja osnivačkih prava na državu donosi. Znači li ona prenamjenu bolnica, gašenje pojedinih odjela, te tko će sjediti u sanacijskim vijećima. Nejasno je i tko će morati pokriti dosad učinjene dugove. Unatoč traženju odgode primjene zakona, varaždinski županijski vijećnici danas su ipak odlučili da osnivačka prava za 4 bolnice i Zavod za javno zdravstvo prepuste državi. Za varaždinskog župana dvojbi nije bilo. Dug svih zdravstvenih ustanova u županijskom vlasništvu iznosi 200 milijuna kuna, a županijski proračun 63. Ako znamo da od 10 godina je država u stvari vlasnik tih ustanova, a ne županija, jer država utvrđuje i kolektivne ugovore, financiranje, dozvoljava zapošljavanje, onda država sad ima i zadatak sanirati te gubitke. Najviše oko 150 milijuna kuna duguje Varaždinska opća bolnica. Ravnatelj se slaže kako će se novim zakonom riješiti stari dugovi, no to nije dovoljno. Ono što ostaje upitno, što i kako će biti dalje. Jer dok se ne promijeni sistem financiranja zdravstvenih usluga, zdravstva u cjelini, tako dugo ćemo povremeno imati sanacije, što mislim da trajno nije rješenje. Naime, dosadašnji sustav limita bolnicama i neplaćanje obavljenih usluga od strane HZZO-a i doveo do gomilanja dugova. No ono što muči župane i ravnatelje bolnica jest kako će zdravstveni sustav nakon sanacije izgledati. Sanacija ne smije biti na uštrb kvalitete usluge naših pacijenata u županijskoj bolnici. Naime, mnogi strahuju kako će se reorganizacijom bolnica smanjiti zdravstvene usluge, nestati neki bolnički odjeli, što će ponajprije osjetiti pacijenti koji su se do sada liječili u najbližoj bolnici. Župani 5 slavonskih županija smatraju da Zakon o sanaciji javnih ustanova nema provedbene akte kojima se definira način sanacije dugovanja bolnica. Nejasan je, kažu, i status onih bolnica koje posluju pozitivno, a takvih je 5 na tome području. Nije jasno iz kojih sredstava će se napraviti sanacija, pa isto bilo je i pitanje ako ta sanacijsko vijeće, sanacijski upravitelj provodi sanaciju 2 godine, pa još 2 godine kako predviđa zakon. Što će se recimo dogoditi ako nakon, nadam se, uspješne sanacije u te 2 godine se ponovo akumuliraju dugovi, što ćemo mi opet preuzeti?